Poglavnikovi zaslanik, vitez inženjer Trković, zastavu proslavljenoj Hrvatskoj 369. pukovniji. Ovu zastavu poglavnik je odlikovao i zlatnom kolajnom za hrabrost i znak priznanja za sva djela te pukovnije na istočnom i domaćem bojištu. Poglavnikov izaslanik predao je tom zgodom odlikovanja i pojedinim junacima. Na jednom mjestu blizu Zagreba poglavnik je još jednom došao k ovim svojim borcima, izvršivši smotru oružja i opreme. Među časnicima i dočasnicima koji su mnogo pridonijeli izobrazbi ovog našeg druga.